veliko nezadovoljstvo stvaralo se je tijekom više ciklusa, da su se primjedbe odnosile na sastavljanje saborskih lista. U tom segmentu ja želim istaknuti jednu stvar i zalažem se za promjene statuta koje će se odnositi na tri najvažnije točke, a to je: prvo, ograničenje saborskog mandata na dva. Što to znači? Da zastupnik koji je u Saboru nakon drugog određenog mandata ima pravo se ponovo kandidirati, istaknuti svoju kandidaturu tek nakon što prođe toliko vremena koliko je i bio saborski zastupnik. Jedna iznimka koja se tu odnosi se na članove predsjedništva i članove glavnog odbora, a reći ću kasnije zbog čega. Druga stvar na koju ukazujem, a to je da županijske organizacije zajedno sa općinskim i gradskim organizacijama sastavljaju liste koje su konačne i nepromjenjive i kao takve glavni odbor ih mora potvrditi. Što to znači? To znači da prebacujemo odgovornost na županijske, gradske i općinske organizacije koga će staviti na listu, jer oni najbolje znaju koji su ljudi na terenu najbolji i tada će odgovarati za svoje poteze koje čine. Isto tako, zalažem se za situaciju da županijske organizacije ponovo u toj koheziji sa općinskim i gradskim organizacijama biraju svoga predstavnika u predsjedništvo stranke. Što to znači? To znači da će svaka županija pro futuro imati svojeg predstavnika u predsjedništvu, s time što je njegov mandat opoziv. To znači da mora slijediti instrukcije županijskih organizacija, pa čak i u svezi glasovanja o pojedinim pitanjima. Samim time i ti članovi predsjedništva će biti i koordinatori jedinica za buduće parlamentarne izbore koji su pred nama. Tako da u tom segmentu također će županijske organizacije snositi odgovornost za odabir svoga čovjeka u predsjedništvu. Imamo zaista kvalitetne članove koji kvalitetno odrađuju svoj posao i koji, ajmo to reći, zaslužuju da budu nositelji još jednog ili dva ili više mandata i samim time, nakon što su potrošili dva mandata u Saboru kao saborski zastupnici, njihove županijske organizacije koje ih smatraju kvalitetnim kadrom, imenovati će ih u glavni odbor ili u predsjedništvo stranke i samim time oni stječu pravo da budu, neovisno o tome što su već odradili dva mandata, da budu ponovo na listi za Sabor. Samim time otvorit ćemo situaciju da na određenim listama moglo bi biti 3-4, da ne kažem maksimalno 5 starih zastupnika, a sve ostalo dolaze novi zastupnici. Povijest nas je naučila da svaka ona osoba koja je rušila legitimne i legalno izabrane organe bilo koje vlasti ili tijela, ta osoba nikad nije donosila napredak, nikad nije donosila demokraciju, nikad nije donosila poštivanje ljudskih i inih drugih prava, već naprotiv, donosila je jednoumlje, donosila je autokraciju i to SDP sebi ne smije dozvoliti. Zato s ovoga mjesta pozivam sve svoje kolegice i kolege SDP-ovce da promisle kakav SDP žele. Demokratski, napredan, okrenut budućnosti, okrenut mladi.